Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Pratite središnje vijesti za jedan televizije. Evo što danas izdvajamo. Uhićen odmah i smijenjen sada već bivši ministar Vili Beroš. Plenković šokiran optužbama. Tomašević predstavio proračun za 2025. godinu. Donosimo detalje. U Lisinskom održana premijera filma Nade Prkačin Škabrnja. Korupcijski skandal trese hrvatsku političku scenu. U paralelnim akcijama USKOK-a i EPO-a jutros je uhićen i ekspresno smijenjen ministar zdravstva Vili Beroš zajedno sa 7 drugih osoba. Tereti ih se za zlouporabu položaja, primanje i davanje mita kao i za pranje novca. Cijeli dan traju pretresi u Zagrebu i drugim gradovima kod osumnjičenika uključenih u mrežu korupcije. Prema informacijama iz EPO-a, sumnja se na pretplaćene nabave medicinskih robotskih uređaja u vrijednosti od 620 tisuća eura. Ovaj put ključne su bile minute. Loše, ne znam što je to sve skupa povezano. Pretpostavljam da će vrijeme pokazati puno više detalja nego što ih imamo sada. Loše, sve skupa je loše. Ja sam razriješio ministra Beroša odmah čim sam ovo saznao jutros, kad sam shvatio za kakva kaznena djela je osumnjičen. Što se tiče bilo kakve poruke DORH-u za ovakav slučaj u zdravstvu, imaju punu podršku. Sigurno da sam i nezadovoljan i razočaran i ljutit i vi biste bili na mom mjestu. To su neugodne situacije. Osobno sam zgrožen idejom da bilo tko u sustavu zdravstva koristi svoj položaj za bilo osobno bogaćenje ili pogodovanje nekome drugome u zdravstvenom sustavu. Ovo se sada čini da je riječ o protuzakonitom djelovanju i ministra i nekih drugih djelatnika u hrvatskom zdravstvu. Koliko god to u ovom trenutku bilo neugodno, ako se dokaže da su ove optužbe protiv ministra Beroša točne, ja to doživljavam čak i kao čin izdaje osobnog povjerenja koje sam imao prema njemu ovih skoro 5 godina od kada sam mu ukazao čast da bude ministar u hrvatskoj vladi. Hitnu konferenciju za medije sazvao je i glavni državni odvjetnik i zatražio pritvor za sve osumnjičenike. Dakle, imamo primanje, davanje mita, zločinačko udruživanje i trgovina utjecajem. To su ta 4 kaznena djela. USKOK je predložio i određivanje istražnog zatvora u odnosu na navedene osobe. Istraga otkriva široku korupcijsku mrežu koja uključuje bivšeg ministra Vilija Beroša kojeg se tereti za trgovanje utjecajem. Zatim Krešimira Rotima, predstojnika kliničkog bolničkog centra Sestre Milosrdnice, Sašu Pozdera, poduzetnika Hrvoja Petrača i njegova 2 sina, te ravnatelja dječje bolnice u Klaićevoj Gorana Rojića i Tomu Pavića iz HZZO-a Krapina. Ured europskog tužitelja je prema pisanju nekih medija navodno prikupio dokaze, uključujući prepisku i glasovne poruke između Pozdera i Petrača, dok je USKOK saznao za korupciju putem svjedoka. Istraga se proširuje, a USKOK tereti Beroša, Rotima i Pozdera, kao i Pozderovu firmu. Sumnja se na manipulaciju nabavom medicinskih uređaja poput robota i mikroskopa po znatno višim cijenama uz primanje mita. Da li ste vi u izvidima došli na bilo koji način do oca i sinova Petraš? Znate li možda... Ne mogu vam o tome, pa ne mogu vam o tome govoriti. Ne znam gdje su, ne znam gdje su. Oni nisu obuhvaćeni našim današnjim, do današnjim postupanjem. Nisu obuhvaćeni. Da su obuhvaćeni, onda bi bili u ovom rješenju koje sam sad prethodno naveo. Dakle, obuhvaćeni su 3 fizičke i 1 pravna osoba. Turudić je potvrdio i da su izvidi USKOK-a trajali nekoliko tjedana i naglasio da nije morao kontaktirati EPO. USKOK je nadležan jer su optužbe vezane uz državna sredstva. No kritizirao je EPO jer nisu obavijestili domaće vlasti o paralelnoj istrazi, što smatra kršenjem suradnje. EPO nije postupao u skladu sa uredbom, da nije obavijestio nadležno nacionalno tijelo, to su DORH, prvenstveno DORH. Ja zaista ne znam kada su počeli sa istragom, nisu nas obavijestili o tome. USKOK nastavlja voditi istragu temeljem indicija o zlouporabi proračunskih sredstava, dok EPO preuzima dijelove slučaja koji uključuju europska sredstva. U međuvremenu uskoro će biti donesena odluka o nadležnosti za daljnje vođenje istrage, jer USKOK nije imao saznanja da i EPO provodi akciju.
Nakon toga tijelo koje nije nadležno dostavit će dokaze onome koje je preuzelo slučaj. Odluka o pritvoru osumnjičenih mogla bi biti donesena još danas, dok istraga nastavlja razotkrivati dalekosežne korupcijske mreže u zdravstvenom sustavu, rekao bi bivši ministar Beroš. Kako su dva tjedna sljedeća ključna. Očekivano pljušte reakcije na uhićenje sada već bivšeg ministra zdravstva Vilija Beroša. Jer ne radi se samo o još jednom posrnulom Plenkovićevom ministru, 31. po redu, otkako je prvi puta postao predsjednikom vlade. Već i o mnogima ne baš omiljenoj figuri među ministrima. Nekima se zamjerio zbog odnosa prema medicinskim djelatnicima, što dokazuju i brojni štrajkovi posljednjih nekoliko godina od mladih liječnika, medicinskih sestara, djelatnika hitne pomoći i saniteta, pa do najnovijeg štrajka takozvanog ostalog medicinskog osoblja u bolnicama. Mnogima se pak zamjerio zbog postupaka i izjava tijekom korona pandemije, a mnogima i zbog kaosa u zdravstvu i sve duljih listi čekanja. Premijeru su njegovi famozni radari otkazali. On se sad pokušava spasiti time da izigrava on ulogu žrtve i da ima svoju apaurin komunikaciju. Eto, doći će netko drugi i sve će biti bolje. Ovako za sad, kako je, to je strašno. Dakle, ministar uhićen pod sumnjom da je sudjelo u nekakvom zločinačkom poduhvatu, udruživanju, to zvuči zaista, zaista jako, jako ružno. I mogu reći, čak vidio sam i neke komentare, dakle, i gospodina Mlinarića, da mi je i neugodno što sam bio, dakle, dio iste opcije na istoj listi sa ljudima koji uopće ne razumiju politiku. Pravomoćnost presude nema nikakve veze sa političkom odgovornošću. Dakle, samo uhićenje znači da je osoba potpuno neprihvatljiva za obnašanje bilo kakve javne dužnosti. Sigurno da još dodatno urušava povjerenje građana u dužnosnike, u politiku općenito, kada imate opet ministra na dužnosti kojeg se uhićuje zbog sumnje na korupciju. Ja tu naravno ne mogu ništa prejudicirati, niti imam dovoljno informacije o čemu se radi, ali mislim sigurno da to dodatno urušava povjerenje građana uopće u javne institucije, u državne dužnosnike koji treba upravljati njihovim, odnosno javnim novcem. Meni to neshvatljivo doista, kako se uopće neko odlučio za takvu stvar. Živim i dalje nakon 3,5 godine kao gradonačelnik u stanu od 40 kvadrata. Postaje degutantno. Ovo sve što se radi, stvarno dolazimo do toga da je očito mafija imala utjecaj u tome da se nabavlja zdravstvena oprema. Mislim, bile su neke insinuacije, vidjelo se već neke stvari. Naš kolega Klasić isto tako prije par dana svega u Saboru kritizirao Ministarstvo zdravstva jer je ispadalo da Ministarstvo zdravstva istu opremu nabavlja daleko skuplje nego što to čine poduzetnici u poliklinikama, što je nevjerojatno. Međutim, ono što pruža utjehu u svemu ovome je da ruka pravde stiže očito svakoga, pa i korumpirane političare. Ako ovo je doista istina, da je potpredsjednik vlade, ministar zdravstva u neposrednom kontaktu sa kriminalnim podzemljem nabavljao zdravstvenu opremu, mislim da je to stvarno onako neki Rubikon je prijeđen. SDP u dva navrata traži opoziv Vilija Beroša. Oba dva puta su nas ismijali, iako su već tada sumnje bile ozbiljne. Sada idemo sa opozivom premijera i zapravo cijele vlade. Dovoljno je da se svi mi potpišemo da to ide na dnevni red. Na slučaj Beroš oglasio se i predsjednik Milanović, kazavši da je hrvatski sustav javnog zdravstva isključivo servis za građane koji mora biti jednako dostupan svima. Osuđuje svaku zloupotrebu javnog zdravstva u privatne svrhe i poziva na temeljitu istragu slučaja. Naglasio je da vlada preuzimanjem upravljanja bolnicama snosi dodatnu odgovornost za funkcioniranje sustava i suzbijanje korupcije, te istaknuo da je neprihvatljivo svako nezakonito korištenje sredstava namijenjenih zdravstvu, jer to šteti građanima i smanjuje dostupnost zdravstvene zaštite. Pozvao je vladu da putem transparentne nabave osigura potrebnu opremu za javne bolnice.
Gradonačelnik Tomašević predstavio je proračun za iduću godinu. On bi u užem smislu, odnosno bez proračunskih korisnika, trebao iznositi 2 milijarde i 130 milijuna eura, a u širem 2 milijarde i 940 milijuna eura. 5,5% je to više od proračuna ove godine, no Zagreb će zbog porezne reforme ostati i bez dodatnih 130 milijuna eura. Gradska skupština o njegovu usvajanju trebala bi odlučivati na sjednici 5. prosinca. Evo detalja. 2 milijarde i 130 milijuna eura, toliki je iznos proračuna Metropole za iduću godinu u užem smislu. Onaj u širem, to jest zajedno s proračunskim korisnicima kao što su vrtići, škole i bolnice, iznosit će 810 milijuna eura više, odnosno 2 milijarde i 940 milijuna. On bi u odnosu na proračun tekuće godine trebao narasti za 5,5%. Gradonačelnik Tomašević napomenuo je da je gradski deficit koji je ostavila prijašnja vlast sada neutraliziran. Mi smo morali neutralizirati taj deficit na jedini mogući način, nismo ga mogli refinancirati kreditima, nego jedino smo mogli, nažalost, planirati suficit prvi puta u povijesti grada Zagreba kako bi to neutralizirali i to smo napravili 2 godine prije roka. Znači, procjena je bila da će to, za to treba 4 godine, prošle vlasti, takav su zaključak i donijeli koji nas je dočekao kad smo preuzeli upravljanje gradom, međutim nam je trebalo 2 godine. A iako je ove godine suficit bio 61 milijun eura, na njega gradska vlast ne računa. Riječ je o tome da se planira 130 milijuna eura manje prihoda od poreza zbog porezne reforme, što je, kako kaže Tomašević, gotovo cijeli proračun grada Osijeka. S druge strane, obzirom na realizaciju kapitalnih projekata, kao što je primjerice Paromlin, zaduženje je, čini se, nešto veće nego prošle godine. Ono raste sa 108 milijuna eura na 175 milijuna eura i tu vidite gdje je to povećanje. Zapravo 25. u odnosu na 24. godinu. Međutim, to zaduženje je isključivo vezano za kapitalne projekte, isključivo vezano za Europsku investicijsku banku, odnosno za Razvojnu banku sa vrlo niskim kamatama i s obzirom na realizaciju tih kapitalnih projekata. A to su osim spomenutog Paromlina, Dom sportova i Bazen Špansko, stadion u Kranjčevićevoj, Kino Europa, stanovi na Podbrežju i podvožnjak Medpotoki, Sarajevska cesta, Hanclova, Branimirova i Kolakova ulica, Jarunski most, Šarengradska ulica. Samo oni ukupno će vrijediti 463 milijuna eura. I sad to kad usporedite sa 21. 20. gdje su bili 30 milijuna eura kapitalne investicije, onda ono, to zvuči ono, stvarno, to je iskorak kvantni što se tiče kapitalnih investicija grada Zagreba. Pohvalio se Tomašević i iskoracima u području kapitalnih ulaganja u društvenu infrastrukturu. 2021. je bio 41 milijuna eura, 2022. 60 milijuna eura, 2023. 90 milijuna eura u planu, 2024. ove godine 220 milijuna eura, a sljedeće godine čak 333 milijuna eura. Znači, to je povećanje za vrijeme našeg mandata od čak 8 puta. Evo, ja bih volio gdje u kojem glavnom gradu dolazi do takvog rasta kapitalnih investicija, bilo gdje u Europskoj uniji, a od 8 puta u samo 3,5, odnosno 4 godine. U tom smislu, naravno, moram reći, ovo je naš plan, međutim, ono što je sve potrebno u gradu za izgraditi, od prometne infrastrukture, koja ovdje nije niti uključena, znači ovdje su samo zgrade društvenih djelatnosti, toliko su velike investicijske potrebe grada Zagreba da ja moram reći da nas jednostavno ne mogu pratiti zapravo građevinske firme. Glasovanje o proračunu na rasporedu je 5. prosinca, a pošto po vladajućima u gradu cvijeće cvijeta, njegovo izglasavanje ne bi trebalo biti upitno. Dapače, jednoglasno usvojeno. Zimska služba Zagrebačke županije spremna je za zimu, odnosno uklanjanje snijega i leda sa županijskih cesta. Smotra zimske službe održana je jutros u bazi u Goričici, a rečeno je kako će za borbu protiv snijega i leda biti spremno do 15. travnja. Prema sadašnjim vremenskim prilikama još ne izgleda da bi bilo tako nešto kritično za potrebu korištenja ovih kamenih agregata koje smo osigurali i soli, ali evo već imamo u najavi za nekakvih 10 dana da bi moglo doći do promjene vremenskih uvjeta, pa bi ova služba već u tom smislu imala i za potrebe rada na terenu. Jel?
Tako da, evo, sve je spremno ovdje. Zahvaljujem se svim djelatnicima županijskih cesta Zagrebačke županije koji su svake godine angažirani po pitanju ove teme. Treba zahvaliti i Županijskoj upravi za ceste Zagrebačke županije koja upravlja nad preko 1250 km županijskih i lokalnih cesta za koje u tom smislu odgovara. Županijska uprava za ceste Zagrebačke županije osigurala je 2,6 milijuna eura za zimsko održavanje naših cesta. Dakle, Županijska uprava za ceste održava 1260 km cesta na području Zagrebačke županije, što lokalnih, što županijskih. Dakle, svi materijali za sigurno održavanje cesta i prohodnost istih su osigurani. Dakle, radi se o osiguranim količinama soli, dakle 4.500 kubičnih metara te 4.500 tona sipine. Izvedbenim programom zimske službe predviđeno je postavljanje na državnim, županijskim i lokalnim cestama 1000 znakova takozvanih pahulja, predviđeno oko 300 komada dodatnih ploča opasnosti, te također 2000 rubnih štapova. Svi ti znakovi, rubni štapovi i ostala oprema već su postavljeni na cestama, ono što nije biti će postavljeno u narednim danima. Također vrijedi istaknuti da raspolažemo sa 58 ukupno opremljenih sa zimskom opremom jedinica, odnosno vozila, koja su raspoređena na 7 mjesta pripravnosti. Sva mjesta pripravnosti i sva vozila su međusobno komunikacijski umrežena, dok ovdje u Goričici pored nas imamo mjesto stalnog dežurstva koje 24 sata, znači u realnom vremenu, zaprima i distribuira podatke o stanju i prohodnosti kolnika. Uoči obilježavanja stradavanja Vukovara i Škabrnje 18. studenoga, sinoć je u prepunoj dvorani Lisinski, a u sklopu festivala domoljubnog filma Gordan Lederer održana svečana premijera dokumentarno igranog filma Škabrnja, redateljice, scenaristice i novinarke Nade Prkačin. Ovo što gledate isječak je iz potresnog i emotivnog filma pod nazivom Škabrnja, poznate redateljice i scenaristice Nade Prkačin. Na Škabrnju s početka sela. Film Škabrnja posvećen je zapravo danju sjećanja na žrtve Domovinskog rata, žrtve Škabrnje i žrtvu Vukovara. Zapravo nit misao vodilja u cijelom filmu jest žrtva. Znači oni koji 91. godine nažalost nisu preživjeli, koji su stradali i zapravo zahvaljujući kojima mi danas živimo ovu našu hrvatsku domovinu. Cijeli film se zapravo temelji na tome što se događa u koloni. Film se prvobitno i trebao zvati Kolona i zapravo je trebala biti jedna priča o svim kolonama koje ima u Hrvatskoj. Znači, daje odgovor na pitanja zbog čega se svakog 18. i 11. i ne nažalost samo na taj dan mi okupljamo u Vukovaru, zbog čega odlazimo u Škabrnju, zbog čega primjerice se 24. 11. ide u Laslovo. Prepuna dvorane Lisinski dokaz je da se radi o velikom interesu za domoljubni ratni film, pa nije jasno zašto HAVC, odnosno Hrvatski audiovizualni centar i resorno ministarstvo kulture i medija više ne financiraju ovakve filmove. Nada Prkačin je ovaj 60-minutni film napravila u suradnji s udrugom Hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata grada Zaprešića. Približava se 18.11. Znamo koji je to datum. To je datum stradavanja dva jednako velika grada, tako bi rečeno, jedno veliko grada, jedno malo mjesto Škabrnja. Znamo što se dogodilo tamo, jedno pokolje. Šta reći drugo nego mi svi koji smo bili sudionica Domovinskog rata, ja kao član udruge dragovoljaca Domovinskog rata, da to imam posebnu empatiju. I mi svi imamo posebnu empatiju, zato smo i odlučili snimiti takav film o Škabrnji sa gospođom Nadom Prkačin. Šta nama to znači? Da se konačno prikaže jedna istina, jer ovo je dokumentarni film, ovo nije fikcija. Ovdje se govori
o pravim stradavanjima. A ako netko zna koliko su ovakvi domoljubni filmovi bitni, to je legendarni ratni zapovjednik Škabrnje Marko Miljanić. Ja sam svoju djecu, svoju unučad doveo da vide ovaj film i da vide, jer na tome se odgajaju naša djeca. Ne može se odgajati naša hrvatska mladež na srpskim cajkama, na izvrćanju povijesti, na izvrćanju svega, nego istinski, znači, odgajati našu djecu i našu mladež da žive Hrvatsku. U Škabrnji je, podsjetimo, 18. studenog 1991. ubijeno i masakrirano 43 civila i 15 hrvatskih branitelja. Sveukupno u Domovinskom ratu Škabrnja imala 55 civilnih žrtava i 25 poginulih branitelja. Na Sveučilištu u Zagrebu održan je dan sveučilišne knjige. Riječ je o još jednom u nizu događanja u okviru manifestacije Tjedan sveučilišta u Zagrebu, kojima se od 4. do 16. studenog obilježava 150 godina osnutka modernog sveučilišta. Dan sveučilišne knjige započeo je uvodnim obraćanjem rektora, nakon čega je uslijedila dodjela posebnih priznanja najproduktivnijim sastavnicama sveučilišta u Zagrebu u stvaranju dijela sveučilišne nastavne literature. Pisati knjigu je nešto drugo. Pisati knjigu je ostaviti svoj trag, ostaviti ono na koji način mi promišljamo generacijama koje trebaju učiti, koje trebaju stjecati znanje i koje to znanje trebaju prenositi. Kako ćemo mi to sustavno određenu materiju približiti da onaj koji se prvi puta susreće ne gurne tu knjigu dalje, nego ju primi i da pače se bavi tom knjigom, bavi se onome što je unutra i u stvari uživa čitajući i ne gleda na vrijeme koje prolazi, e tad ste vi uspjeli, tako se to čini, tako se to radi, a da bi se to napravilo, onda trebamo imati i naravno i strpljenje i ne pitati za vrijeme, nego imati i ono još važno, a to je još nešto da hoćemo dati, hoćemo pokazati, to znači da volimo sveučilište, volimo naravno studijske programe u kojem radimo i volimo one za koga to radimo, a to radimo za naše studente. Nada sve i tekako je lijepo kad i kolege iz privrede, iz gospodarstva, iz javnih uprava čitaju i sveučilišne udžbenike i upravo kažu ona knjiga je dobra, ona nam je zanimljiva. To znači da smo pogodili upravo ono što trebamo činiti i raditi, a zato sveučilišta služe, zato služe upravo oni koji se brinu o društvu u svakom obliku. Milana Bandića prozivalo se za puno toga, između ostalog zbog ukrašavanja Zagreba nebrojenim stupićima. Navodno je Bandić, govorilo se tada, pogodovao ljudima koji takve stupiće proizvode. Danas ista slika, centar grada, točnije Masarikova i Gundulićeva, načičkane stupićima, da su neki pomislili da je Bandić živ. No nije, stupiće je dao postaviti aktualni gradonačelnik Tomislav Tomašević. Kaže zbog nepropisnog parkiranja, jer valjda za Bandića nije bilo onih koji nepropisno parkiraju, a danas za Tomaševića nema onih koji zadovoljno trljaju ruke jer im posao sa stupićima cvjeta. Thank you.
I još nam je ostala vremenska prognoza u nastavku dana u Zagrebu bez većih promjena te i dalje s promjenjivom naoblakom. Vjetar uglavnom slab, temperatura zraka u ovim trenucima oko 6 Celzijevih stupnjeva. Nešto niža bit će tijekom večeri i noći. Bio prognoza i dalje povoljna. Pogledajmo sada i što nam donosi prvi dan vikenda. U Zagrebu pretežno sunčano, ujutro i navečer mjestimica magla, vjetar uglavnom slab. Najniža jutarnja temperatura od minus 2 do 2, najviša dnevna između 8 i 10 Celzijevih stupnjeva. Na Sljemenu malo niža. U cijeloj zemlji pretežno sunčano, osobito na Jadranu, u unutrašnjosti uglavnom u noći i ujutro, te ponovno navečer ponegdje magla, češća u istočnim krajevima. Na Jadranu slaba i umjerena bura, u prvom dijelu dana još ponegdje je jaka s olujnim udarima, poslije podne u okretanju na sjeverozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura je između minus 3 i 2 na Jadranu od 5 do 10 Celzijevih stupnjeva. Najviša dnevna temperatura je između 6 i 11 na Jadranu te u unutrašnjosti Istre i Dalmacije od 12 do 17 Celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike će u cijeloj zemlji biti povoljne u jutarnjim satima zbog mjestimične magle u unutrašnjosti zemlje, osobito na istoku. Upozoravaju se srčani i plućni bolesnici na adekvatnu zaštitu. Na Jadranu je potrebna zaštita od osjeta hladnoće koji će još tijekom popodneva pojačavati mjestimica jaka bura. Danju uz dosta sunčanog vremena, osobito na Jadranu, meteoropati će se osjećati dobro i motivirano. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Večernje možete pogledati u 21 sat i 35 minuta. Stoga i dalje ostanite uz naš program, a mi vam želimo ugodan ostatak večeri. Doviđenja.